i naravno ono što nas smeta da smo praktično stvarno građani drugog reda, jer za svaki problem koji imamo mi u Košici ili ovim drugim naseljima van gradskim, trebamo pisati valjda 2, 3, 5 dopisa, valjda trebamo poći na 1, 2, 3 sastanka u grad da bi eventualno se nešto napravilo, dok naravno ako postoji rupa na Vojnoviću ili neka žarulja crkne, to se valjda onda po defaultu mijenja, što u nas definitivno nije slučaj. To sve vodi jednom neravnomjernom razvoju cijeloga grada, ulaže se, znači, vodi se brika o nekom užem gradskom području, vjerojatno zato što su tu i neki manji komunalni problemi, a s ovim velikim komunalnim problemima, koja treba i velika ulaganja tipa rasvjetu, rješavanje rasvjeta, rješavanje nogostupa, rješavanje vodoopskrbe, kanalizacije, znači to su vjerojatno neki malo veći problemi s kojima se oni ne žele i ne mogu baviti, pa onda na ovaj dolazimo da smo stvarno ti građani drugog reda i da je grad Dubrovnik podijeljen u biti na dva dijela i da, eto, jedan svjetski biser, Dubrovnik, jedna ogromna turistička destinacija, na 15 minuta vožnje od, znači, toga središta grada imamo ljude koji, znači, dan danas nemaju rasvjetu, nemaju asfalt do svojih kuća, nemaju uređene, znači, puteve, a svi plaćaju komunalnu naknadu uredno kao i onaj stanovnik u Lapadu i Gružu. Rezultat ovoga je potvrđivanje onog naziva kako glasi Samokošticu i koji se sad već ustalio da je ona spavanca na kraju grada. I mi koliko se god trudili, koliko god tražili neke dodatne sadržaje i radili na tome i pozoravali i pisali, tu se ništa puno nije u proteklih 10 godina pomaklo, evo bar kad sam ja u ova dva mandata predsjednik gradskog Kotara.